Strašno zvuči, ali ovo je šator gladnih ljudi. Tako su ga nazvali sami, dok su ga podizali na podnevnoj žegi. Nije im do prosvjeda, ali moraju, kažu. Radi djece. Mali pita, imam li mlika u kući, mene sramota, imam li ja zašto to kupiti? Nekomu dođe, pa nekomu donesem mlika i šta još treba? Bijes, ogorčenost, bespomoćnost. To su emocije među novim hrvatskim šatorašima. Ovi ljudi bore se za prava radnika. Biće ovdje u smjenama, na kruhu i vodi. Od politike se ograđuju. Ovo nema veze s politikom, nema veze s apsolutno ničim. Ovo ima veze sa gladnim ljudima koji 6 mjeseci nisu primili plaću. No bez političara, znaju i sami, neće daleko dogurati. Neka dođe, neka vide što je glad i bijeda u ovoj Hrvatskoj ovdje. I ovo će biti Savska 2. Oglasio se i vlasnik Edgar Schumacher. U priopćenju ističe kako se pregovara s mogućim strateškim partnerom i traži rješenje za isplatu plaća. Tvornica bi, kaže, s radom mogla početi za 2 mjeseca. Isto je obećanje dao već nekoliko puta, pa mu radnici ne vjeruju. Prosvjed nastavljaju i pozivaju građane da im se priključe. Traži podršku ljudi. Ali ako i ne dođu ljudi da podršku, oni koji se boje za svoju egzistenciju, koji se boje za sve, ja ih razumim, ali više vridi jedan hrabar nego cijeli bataljon kukavica. Komu je dobro, neko ostane doma, kaže Šegvić. Je li ovo početak radničke pobune u Dalmaciji, još se ne može reći.